jesu na Pintarići i pozdravljam vas u ime Muzeja suvremene umjetnosti na predavanje profesice Mirne Risak. Predavanje je povezano s njezinim doktorskim radom i isto imenom knjigom, abstraktna, reproduktivna kao produktivna umjetnost. Zašto smo pozvali Mirnu? Čim smo počeli pripremati ovu izložbu o Ani i Josipu Halper s putovanjem s njegovog iskustva, sjetila sam se te Mirnine knjige jer me jako podsjetila i povezala sa praksama, metodama, načinom razmišljanja samog Josipa Halpersa, koji je, kao što znate, bio slikar, profesor na Bauhausu, ali profesor koji je unosio jako zanimljive, inovativne metode u edukaciji. On je istraživao zajedno sa svojim studentima komunikaciju između umjetničkog dijela i posjetitelja, a fokusirao se na boju. Najviše ga je zanimala boja. On je napisao jednu knjigu koja se zove Interakcija boja i na primjer kada govori o bojama, on kaže kada kažete, izgovorite riječ crvena, svatko prisutan u sobi, bilo 5-50 ljudi, zamislit će neku drugu nijansu crvene boje. Dakle, doživljavanje boje daleko je više od nekog estetskog gledanja, tu je već povezano i sa psihologijom i sa različitim drugim utjecajima. Zatim, kao sljedeći korak, Albers govori o doživljaju glazbe i isto tako govori o tome kako u glazbenim kompozicijama slušamo samo izdvojene tonove i kako je doživljaj glazbe, naravno, oni intervali izdvojenih tonova i da je važno i kod slikarstva i kod percepcije slikarstva vidjeti isto tako tonove, intervale i odnose među pojedinim bojama. Dakle, Josip Jani Albers bilo je poznato, jako su puno slušali glazbu u svojim dok su radili i dio ove naše izložbe posvećen je isto tako ovdje iza ovog zida serigrafijama, offset zapravo grafikama za omote ploča na kojima je Albers pokušao, kako on to kaže, on je želio napraviti te crteže koje bi trebali odražavati sinkopirani duh glazbe. Dakle, i svaki omot je tumačenje tog glazbenog dijela za koje je ploča bila napravljena. I meni se to učinilo, evo, stvarno, evo, netko istražuje i kod nas te komplicirane i tako nama možda ponekad i teško shvatljive veze i mislim stvarno da je ova izložba i Josip i Jani Albers idealan okvir da bismo čuli Mirnino predavanje. Evo, zahvaljujem se profesorici Mirnini na Lisak, ona je inače diplomirana arhitektica koja je doktorirala umjetnost sa navedenom temom, a danas je evo aktivna u gradskoj upravi. Mislim da je to sve, hvala vam što ste došli i sada bih vam puno hvala, dobar dan, sve da srdačno pozdravljam i zahvaljujem na dolasku i časnom interesu za današnjim predavanjem, a osobita mi je doista čast i zadovoljstvo pozdraviti ravnateljicu Muzeja suvremene umjetnosti u Zagrebu, gospođu magistricu znanosti Snježanu Pintarić, koju od srca zahvaljujem na pozivu izlagati u ovom suvremenom hramu kulture u kojemu se svakodnevno događa susret brojnih grana umjetnosti na zajedničkoj pozornici. Stoga ću u tom istom, kao što je ravnateljica upravo rekla, u tom istom interdisciplinarnom čutonu ja danas predstaviti svoje djelo koje sam još 2015. godine objavila u ovoj svojoj knjizi. Vidite ovdje i naslov. Podnaslov je Kromatske fantazije skladatelja Aleksandra Skrjabina, slikara Aleksija Javljenskoga i pijanista Ive Bogorelića. I doista je fantastično meni osobno to što je ovo predavanje organizirano obilježavanje stote obljetnice Bauhausa, jer svima nam je poznato da je riječ o školi, poznato je po umrežavanju brojnih umjetničkih ideja i praksi. I trenutno tačno je aktualna ova izložba Josefa i Ani Albers, poznatih predstavnika Bauhausa, ali vrijedi isto tako istaknuti da je ovog trenutka aktualna još jedna jako izvrsna stvarno izložba suvremenika Josefa i Ani Albers,
stvarnih italijanskih futurista na prvom katu, pa ako netko nije to pogledao, svakako preporučam da obiđe i tu izložbu jer imam se što vidjeti. Upravo to istraživanje, kao što je ravnateljica rekla, kromatskog spektra boja, poveznice između mojeg grada i grada Josefa i Jami Albers. I danas nije cilj prepričati cijeli sadržaj moje knjige, jer to nije ni moguće, ali želim učiniti dvije stvari. Prvo želim svoju knjigu smjestiti u povijesni kontekst, jer on doista blizak Bauhausu, vidjet ćete kako. A drugo što želim učiniti, želim svoju knjigu, svoju pisanu riječ oplemeniti onime čega u knjizi nema, a to uključuje između ostalog moje videoradove koje osim slike posjeduju i zvuk i muziku, i mislim da ću tako dodati još jednu zanimljivu dionicu ovom predavanju. I prije nego krenemo samo srž materije, ono što mislim da bi trebalo biti, vidim da ima dosta mladih, jako me veseli što ste iz plesne škole, jer će ovdje biti dosta govora i o plesu, pogotovo u ovom prvom istraživanju koje je najveće, ali ono što je bitno za svakoga suvremenog istraživača, to smatram da uvijek treba istaknuti, je ta potraga za praznim prostorom, što je danas uopće vrijedno istraživati. Jer meni se kao autorici to prvo pitanje jednostavno samo od sebe nametnulo, jer u vrijeme na kraju jedne kulture koja se već pretvorila u civilizaciju, doista nam se čini da su sve teme već obrađene, i to na bezbroj načina. Čak su iste teme obrađene na više primjenom identičnih znanstvenih metoda, više puta ne bi li se utvrdilo postoje li i koja su odstupanja između tih istraživanja. I zato je ta kreativnost u tom startu možda jedno istraživanje prije samog istraživanja. Osim toga, danas nam se može učiniti da se već knjige pišu o knjigama, slike slikaju o slikama, čak se i muzika spada u muzici. I doista nam se može učiniti da reproduktivna umjetnost u 21. stoljeću može još samo proživljavati vlastitu agoniju. Međutim, ono što sam primijetila je da je doista upravo taj fenomen da nas upućuje na to da živimo u jednom visoko reproduktivno vrijeme, i stoga sam odlučila da bi reproduktivnu umjetnost trebalo temeljito istražiti, jer sam primijetila da ni teoretičari, ni filozofi, ni istraživači se nisu reproduktivnoj umjetnosti posvetili ni približno koliko produktivnoj, i tu sam onda pomislila ili se reproduktivna umjetnost smatra manje vrijednom i važnom, ili bi je zaista trebalo konačno temeljito istražiti. Tako da ovo moje istraživanje, odnosno istraživanje su donekle, ne baš potpuno, i pionirski rad, jer tek trebaju na globalnoj razini još brojni drugi istraživači istražiti tu temu kako bi se ona popunila onako kako su kroz povijest svi filozofi i znanstvenici obradili produktivnu umjetnost. I kako bih reproduktivnu umjetnost gledala iz što više perspektiva, odabrala sam meni osobno tri draga umjetnika, dakle vidite ih upravo ovdje na zidu, gdje logičan je bio izbor tih umjetnika, jer skladatelj Skrjavin, on je zapravo bio pijanist koji je sve svoje snage usmjerio na stvaranje produktivne umjetnosti, dakle tu imamo taj paradoks mali kod njega, opet kod slikara Janenskoga sam primijetila da je on svoju produktivnu umjetničku praksu ostvario na počelima reproduktivne umjetnosti, a pijanist naš Ivo Pogrelić, dakle poznati naš umjetnik svjetskog glasa, on nikad nije izrazio želju za napuštanjem prostora reproduktivne umjetnosti, ali kao da svojim tim sugestivnim interpretacijama želi od reproduktivne stvoriti produktivnu umjetnost. I cijela ova knjiga je na toj relaciji produktivna, reproduktivna, ali vidjet ćete da nisu stvari zapravo ni toliko komplicirane. A otkriće poveznice između njihovih umjetničkih ostvarenja omogućilo mi je objedinjavanje čak pet grana umjetnosti, muzike, slikarstva, arhitekture, književnosti, plesa, sve skupa sam povezala još s filozofijom i teorijom umjetnosti, ali i sa znanošću. I u tom prijenosu stalnog znanja, u tim analogijama koje sam neprestano otkrivala između različitih čovjekovih djelatnosti, sam shvatila da bi onda možda primjena dijalektičke analize i sinteze bila metoda koju treba primijeniti na svoj rad. Iako u mojoj knjizi su moje istraživanja podignuta na jednu višu literarnu razinu. I sada onom od komu dijalektika nije bliska, riječ je o najzahtjevnijoj metodi analize i sinteze, vrlo karakterističnoj baš za zapadnu umjetnost. Jer u toj dijalektičkoj metodi se uvijek nekako traga sa krajnjim suprotnostima kad se analizira neki fenomen, predmet. Mi, rekao je Hegel, snaga našeg života, još više moć našeg uma, imamo sposobnost ne pomiriti raznolikosti u sebi, već upravo i te nevjerojatne krajnje
trajanje suprotnosti, ne kaže se bez razloga da sve ima svoje lice i naličje. I upravo je o tom ovdje riječ, svaki sam fenomen razstavila prvo, ali sam onda, ovo su sve moji prikazi, moji doživljaj dijalektičke analize i sinteze, ali sam onda od svih tih izoliranih, potpunih suprotnosti uvijek težila ostvariti neki originalan, novi skup vrijednosti, da i tu bude nekakve kreacije, ne samo analize onoga što već postoji. I tako sam na tom načelu u svom prvom istraživanju, koje je ujedno najveće, jer sam sve spoznaje odavde mogla prenijeti na preostala dva istraživanja, da se ne prestrašite ako ove prvo istraživanje malo dulje traje, da će predavanje trajati predugo. To je tomu razlog jer onda zbilja sam ovdje mogla puno više toga istraživati što mi je poslije bilo primjenjivo u mom radu. I u tom prvom istraživanju sam na tom načelu međuodnos dovela mistični akord Aleksandra Skrjabina i marionetu Heinricha von Kleista. I kako je uopće došlo do toga da sam odlučila istraživati tog predivnog stvaratelja? Naime, još u djetinjstvu mi je to bio najdraži muzičar, zato jer sam još od vremena kad sam slušala svoju majku pijanisticu kako priprema koncerte. A kada sam ga poslije htjela temeljitije istražiti, shvatila sam da je on jedna vrlo zanimljiva ličnost koji se nalazi na ovom fantastičnom mjestu, kao što vidite, na vrhu mosta između klasične i moderne umjetnosti, pa sam pretpostavila da bi mi njegova umjetnost, jer sve velike umjetnosti posjeduju jednu nevjerojatnu sintezu gdje daju jednu informaciju o cijeloj prošlosti umjetnika koji se je stvarao u njegovoj sadašnjosti, ali ako su djela velika, onda daju jedan nagovještaj budućnosti. I tu sam shvatila da bi mi Skrjabinova umjetnost mogla pomoći proći kroz cijelu povijest zapadne umjetnosti, pa sve do danas, jer njegova budućnost se upravo preslikava nama danas. On je živio pred otprilike 100 godina, umro je 1900, odnosno njegov muzej je utemeljen 1918. pa je prošle godine bilo obilježavanje 100. obljetnice njegovog muzeja. I dok sam istraživala ogromnu količinu literature, uočila sam jednu nevjerojatnu podudarnost između dva tijela. Dakle, riječ je o autorima koji se nikad nisu susreli, nisu živjeli u isto vrijeme, uopće niti slično, nisu mogli znati jedan za drugoga. Jedan je njemački dramatičar ove s lijeve strane, Heinrich von Kleist, napisao je anegdotu o marionetskom kazalištu, a drugi je engleski muzikolog Eaglefield Howe, koji je napisao djelo upravo posvećeno Skrjabinu i zove se Great Russian Dawn Poet Skrjabin. I premda se oni nisu ni približno dotakli ni sličnih čak tema u svom radu, ono što me šokiralo je da su se koristili potpuno identičnim ključnim riječima. I to je za plesače jako bitno. Težište, harmonija ili ravnoteža, dakle muzički harmonija, fizički ravnoteža, eliptično kretanje, dinamična struktura, neravnoteža ili muzički rečeno disonanca, oscilacija itd. itd. I jedna luda ideja mi je pala na pamet jer sam znala da je Skrjabin u djetinjstvu na dar dobio marionetsko kazalište i znala sam da ga je jako volio i onda sam pomislila što ako je kad je odrasao Skrjabinu upravo tjelesno ustrojstvo marionete bilo duhovni pokretač za njegove muzičke koncepte. I kako bih testirala tu potpuno ludu ideju, odabrala sam najmanju česticu njegove muzike, to je njegov slavni mistični akord, jer me zanimalo mogu li ja kao istraživač u tako sitnoj strukturi postići ogledalo cijeloga svijeta. I prije nego što krenem u objašnjenje same te svoje ideje i rezultata svoga rada, moram naglasiti nešto tu bitno. Prvo, jasno je da su marioneta i akord potpune dijalektičke suprotnosti, jer marioneta je fizičko tijelo, akord je svake tjelesnosti lišeno umjetničko djelo, pa mi se onda u ovom istraživanju ovdje vidite koje su se sve te suprotnosti krajnje razvile, ali sam ih u konačnici uspjela i posve pomiriti. I u toj svojoj anegdoti ne vrijedi znati, jer ću parafrazirati par rečenica iz anegdote o marionetskom kazalištu, Kleist razgovara s drugom osobom, on ne daje ime te osobe, već samo kaže da je riječ o gospodinu C, s tri točkice, a susreli su se u gradu koji je nazvao M, isto tri točkice. Pa krenimo. Dakle, kad je Heinrich von Kleist zimu 1801. provodio u M, susreo je u parku jedne večeri gospodina C, koji je u tome gradu bio namješten kao plesač u operi i požnjivši izniman uspjeh u publike. I Kleista je strahovito iznenadilo kako to da je takvog vrsnog plesača već više navrata sreo u marionetskom kazalištu, koje je bilo sklepano na tržnici, ne bi li uveseljavalo svojim kratkim dramskim burleskama tamošnji puk. Naravno, te burleske bile su pune pjevanja i plesa, i gospodin C je uvjeravao Kleista da one
u pantomimi tih lutaka i smatrao je da bi svaki plesač mogao što šta naučiti od njih i pitao je plesnake smatra li i onda su pokreti tih lutaka u plesu ljubki. Što ovdje primjećujemo? Dakle, premda je estetika kao grana filozofije novijeg podrijetla, filozofima očito nije bila nužna ta riječ da raspravljaju o ljepoti i umjetnostima. Pa jednako kao što su Kleist i gospodin C. o ljepoti raspravljali na tržnici i filozofi su to činili tijekom svojih općih razmišljanja. Inače, sam pojam estetike u uporabu je tek u sredinom 18. stoljeća uveo njemački filozof Alexander Gottlieb Baumgarten. Međutim, premda ljepota neupitno postoji, dakle svi smo toga svjesni i svi ćemo to potvrditi, čini se da i premda je svaka rasprava pridodala prethodnima poneki novi opis ljepote, ne možemo se oteti dojmu da nam ljepota u definiciji jednostavno izmiče. Nikako ne možemo reći konkretno što ona jest. Dakle, svako od nas će vidjeti neki fragment ljepote, ali nikako ne možemo doći do te konačne definicije. I Umberto Eco smatra da je svaki naš pokušaj tragičan jer je osuđen na neuspjeh. I kaže baš na to parcijalno, fragmentarno shvaćanje. A Kleist u svojoj anegdoti on ističe da su sve te parcijalnosti koje on naziva pogreškama nužne, kao što vidimo na ovoj Michelangelove slici, da su one nužne od kad smo jeli sa stabla spoznaje i kaže on i sad raj je zaključan, a kerubin nam je iza leđa i sad moramo, kao što ga vidite ovdje, smačen, tjera nas, kaže moramo krenuti na put oko, naravno sve metaforički, moramo krenuti na put oko cijeloga svijeta, proći od neznanja, sve do sve znanja doći, ne bismo li se ponovno vratili natrag u raj. I nemoguće ne zapitati ste, možemo li mi uopće zatvoriti taj spoznajni krug, imamo li mi tu sposobnost? I cijeli problem kao da je niknuo onog trenutka kad je čovjek iznad metaforičkih izraja, kad je napustio prirodu kao dio sebe i odlučio zauzeti distancu prema njoj. Naravno da nam je to otvorilo niz novih mogućnosti, pa je za Hegela prirodna ljepota ona prva ljepota uopće, jer on kaže, a i drugi filozofi su poslije to potvrđivali, da je umjetnik uvijek u prirodi spoznavao različite kategorije ljepote i onda ih je sustavno ugrađivao u svoja umjetnička djela. I ono što je bitno znati jeste da su u povijesti umjetnici izmjenjivale su se razne epohe, te spoznaje su bivale sve veće i veće, baš onako fragmentarne, gomilale su se, postavile su sve obuhvatnije i treba znati da su se uvijek izmjenjivala razdoblja klasike i razdoblja ekspresionizma. Zašto je to bitno? To će nam poslije baš za ovu plesnu dionicu postati bitno jer ništa nije naravno jednoznačno, sve je malo sivo, nije baš to onako potpuno da su klasični umjetnici gledali samo kao što vidimo na ovoj slici vanštinu prirode jer su smatrali da priroda stvara u skladu sa zakonima, da se spoznaja zadobiva gledanjem, pa onda su i ovi prirodni prekrasni oblici ono što treba kopirati i prenositi na svoja platna ili u svoj medij, a ekspresionisti su smatrali da treba pristupiti prirodi posve suprotno, dakle da treba ući u njezin centar i da iznutra treba vidjeti čak i mehanizme kako priroda funkcionira. Dakle, nije dovoljno samo ovo izvanjsko. I jedni od drugih su učili, pa su uvijek oni ulazili u ova druga područja. I Evren Panofsky smatra da će se taj sraz, taj ponor između čovjeka i prirode moći premostiti tek u onom višem transcendentalnom jedinstvu i tada, kaže, će se ostvariti ona hegelovska apsolutna spoznaja koja sve te fragmente objedinjuje u jednu savršenu cjelinu, možemo je zamisliti kao jedan savršeni homogeni krug. I nije to neobično da sad spominjem krug, jer je krug oduvijek bio simbolom kozmičkog savršenja. Međutim, opet dolazimo do one dijalektike zapadne. U jednom trenutku su znanstvenici spoznali, to je uključilo, tu je nastala ta kopernikanska revolucija, shvatili su da taj savršeni krug koji je bio u našoj mašti se spustio u ovaj svijet naše fizičke stvarnosti i on se utjelovio u manje savršenom eliptičnom redu planetarnog reda kretanja i tu dolazi do te dijalektičke misli, nove vizije cijeloga svijeta. Ovo je moja interpretacija dijalektičke analize i sinteze. A što je bitno kod te elipse? Ona isto ima to savršeno, beskonačno kretanje. Međutim, ima i napetosti, jer ima ove krajnje točke, to su te potpune suprotnosti, koje su uvijek u nekom međusobnom sukobu, ali istodobno i djeluju te suprotnosti jedne na drugu. I tu je to lice i naličje svijeta koje stalno oko sebe vidimo dan, noć, dobro, zlo i sami nastavite niz, možemo do sutra nabrajati. I ono što je zapravo ovdje zanimljivo jest da, sve te revolucije su u spoznaji
narušavale to jedinstvo svemira. Pa je Benedetto Croce rekao kako se treba strogo odvojiti znanstvena od umjetničke spoznaje i da ih se nikako ne može povezati jer znanost razmišlja racionalno, a umjetnost uvijek ostaje ovom doživljajnom osjetilnosti u interpretaciji itd. Premda naravno i to nije baš potpuno točno, vidjet ćemo da se apsolutno sve može povezati. I ako uzmemo ovaj primjer predivan Leonardo, vidimo da se, da se uvijek mislilo, pa često i danas, da proporcija potječe iz mudrosti likovnih umjetnosti. Međutim, to nije točno. Likovna umjetnost je tu teoriju o proporcijama preuzela iz muzičke teorije. A muzičar je teoretičar, on mora biti poznavatelj, savršeni poznavatelj svih matematičkih pravila koje onda ugrađuje u svoja muzička djela. Dakle, tu se može, dalo bi se pričati o inspiraciji. Naravno da i ona u nekom trenutku dođe, ali treba imati ogromno to znanje matematičko prije svega, pa se moramo zapitati nije li onda taj svjetski savršeni red ništa drugo nego matematički red. A vidimo da se to zapitao i Leonardo. I u potrazi za odgovor na to pitanje možemo se osvrnuti i na dva slavna arhitekta, Vitruvija i na Albertija, zato su oni u svojim tumačenjima harmonije tvrdili da se harmonija sastoji od upravo tih raznolikih elemenata, pa čak i tih potpuno suprotnih, ali da oni moraju biti tako savršeno organizirani onako kako to iziskuje najviši prirodni zakon. I da tada osjećamo da je neka cjelina onako ugodna i harmonična. I zašto ja tu sad spominjem arhitekturu koja je potpuno suprotnost muzici, dinamičnoj plesu, dinamičnome, one, kao što vidite, ona uvijek mora spriječiti samo sebe od urušavanja. Ovdje imamo primjer klasične predivne umjetnosti, slavni primjer La Rotonde, koja kao da želi dati reminiscenciju na taj savršeni krug o kojemu smo pričali, ali ono što je ovdje još zanimljivije za ovu temu su suvremena arhitektonska djela, jer arhitekti danas često ostvaraju ta djela na onom sustavu, odnosno po jednoj kompoziciji asimetrije, kako bi u nama izazvali osjećaj neravnoteže, ali ono čega uvijek moramo biti svjesni da savršena ravnoteža se mora kriti u unutrašnjosti, u samoj srži materije, dakle u tim konstruktivnim rješenjima gdje svaka sila mora imati identičnu takvu drugu silu koja nju poništava. I to, tako se jednostavno spriječava građevina urušavanja. Ako slijedimo tu misao, onda nijedan plesač, na primjer, kada radi piruete, on isto stalno će razvijati neke nove sile, ali spriječit će ga od toga da padne to što će istovremeno razvijati i ove suprotne sile, pa će tako uspješno balansirati. I danas ono što želim pokazati je da su doista i mislični Skrjabinov akord, a i marioneta, doista umjetnička djela, ali ne bilo koja, nego baš figure u pokretu. Sad ćete čuti mislični akord, ali malo ovo rastavljeno da se bolje čuje kako ti tonovi zvuče. I Kleist se raspitao o mehanizmu tih lutaka. Njega je jako iznenadilo kako može lutkar tako uspješno upravljati svim tim lutkinim udolima, rukama, nogama, glavom, da mu se prsti ne zapetljaju u milijardu niti. Međutim, gospodin Zeno je rekao, neka ne zamišlja da lutkar upravlja svim udolima istodobno, već da postoji u marioneti ona jedna točka težišta, to plesači jako dobro znaju, postoji ta točka težišta i sve što lutkar treba činiti, treba upravljati tom točkom i kad izbaci marionetu iz ravnoteže, ono što će se dogoditi, njezini udovi će sami zamahnuti automatski sami od sebe kako bi vratili tu strukturu, ono početno stanje ravnoteže. I također postoji nešto slično u povijesti u razdoblju manirizma, a to je jedna figura umjetnička koja se zvala figura serpentinata u obliku slova S. Ona je bila tako dinamična da se uspoređivala s uzdižućim plamenom. I tada se smatralo da se statična teorija o proporcijama više ne može na tu figuru primijeniti, prije bi se mogla primijeniti teorija kaosa, a isto tako Umberto Eco ističe da je u modernoj umjetnosti postoje jednako takve dinamične forme koje on naziva baš figurama u pokretu i on ističe od svih tih poznatih umjetničkih djela kompoziciju Mobil Andrija Poseva. Međutim, Skrjabin kao skladatelj, on je također napisao niz umjetničkih djela gdje je htio ukazati na tu dinamičnu unutarnju strukturu, pa je napisao Verla Flan, dakle kompoziciju Prema plamenu za klavir, napisao je kompoziciju Prometej pojma vatre, pa Stravinski je pak napisao Žar pticu, dakle svi su ti umjetnici očito slijedili tu dinamičnu misao, ali ono što je bitno kod tih umjetničkih djela je da ona moraju posjedovati
ona su tako dinamična da kad ne bi imali tu logiku, ona bi se jednostavno raspala. Samo da probam preći dalje nekako. A tad tražim strelicu, ali kad je filmić nema, ne baš. I mistični akord, za njega treba znati isto tako da se on još zove i Prometejev akord, jer je taj akord umjetnik često upravo obilno rabio u svojoj kompoziciji Prometej pojma vatre. I kad uzmemo ovaj fantastičan primjer iz Louvra, vidimo to je Prometej i naravno vidimo da njegova ta plamena forma kao da želi potvrditi sve ovo o čemu sada ja pričam. I Michelangelo je također tragao za tom dinamikom pokreta. Alberti je tvrdio da umjetnik mora poznavati jako dobro pokrete tijela u prirodi kako bi ih mogao imitirati u svom mediju, a također mu može poslužiti kao model i marioneta, jer marioneta ima jednu drugu prednost koju mi ostali nemamo, a to je da su marionete antigravitacijske. Dakle, one ništa ne znaju, vidimo ovdje primjer Aleksandra Caldera, ništa ne znaju o toj inertnosti materije, odnosno možda ovom superiornom smislu da, ali ovom samom, toj težini koju treba uvijek poništiti, tu marionete nemaju nikakav problem, a kako mistični akord potječe iz umjetnikove mašte i on se može smatrati jednako antigravitacijskim. Međutim, ako umjetniku nekakav ovakav akord, zamislimo da su ovo tonovi muzički, kada bi uveo nove elemente, dakle, bez obzira na to što je sve skupa antigravitacijsko jer je u našoj mašti, to ne znači da umjetnik ne stvara pod pritiskom, jer svaki novi element uvodi veću raznolikost među tonove i oni se opet moraju regrupirati kako bi se ostvarili u stanju ravnoteže. I sve se u Scriabinovoj umjetnosti događa kroz čuda same harmonije. I ono što moramo znati da u prirodi ni jedan tonni zvuk ne dolazi potpuno sam. Dakle, ako odsviramo na klaviru ton C, jedno uvježbano uho će primijetiti nazočnost čak 15 različitih tonova koji su organizirani oko tog osnovnog tona kao oko težišta. Dakle, sve je isto baš kao i oko marionete. Svi ovi udovi su organizirani oko tog težišta njezinoga, a isto tako i Gottfried Haller u svojoj knjizi ističe da svi oni klasični primjeri od Bacha, Mozarta, Beethovena, da svi oni zapinju na slučajima visokih parcijalnih tonova. Međutim, Scriabin je odlučio, ovo je sve schematski, da se stvari vide, svati bit stvari, Scriabin je odlučio da i ti visoki parcijalni tonovi su sasvim zadovoljavajući blizini u odnosu na njegovu nakanu i sve je te tonove odlučio umrežiti. I što sad ovdje vidimo? Ako Scriabin, a naravno radi na povijesnim primjerima, ako on postojeći klasični akord uvodi ove nove elemente, onda on zapravo, kao i lutkar kod marionete, on jednostavno izbacuje taj postojeći red iz ravnoteže i ono što se u konačnici mora dogoditi, svi ti tonovi se ponovno moraju regrupirati kako bi se ostvarila ne klasična, već jedna moderna harmonija. I Eko smatra da se taj moderni sustav, on ga je zanimljivo, ovdje opet imamo zanimljivu igru riječi, on ga je nazvao sustavom inercije. Pa očito, premda je taj mistični akord nastao u mašti umjetnikovoj, očito da je on silu inercije preuzeo iz prirode i ugradio u svoje medije, jer nema mogućnosti da se akordi sami jednostavno pomiču. I možemo zamisliti da Scriabin kad traže ravnotežu da to čini kao da drži marionetski križ u svojoj ruci, a svi ovi tonovi se trebaju jednostavno tako organizirati da se postigne to stanje opet harmonije i ravnoteže. I ono što je tu, ono što je bitno je da se on, kad bi jednom ostvario određeni akord, on se nije na tomu zaustavio. Ovdje imamo opet poveznicu s Bauhausom jer ove slike marioneta je nacrtao Oskar Schlemmer koji je predstavnik Bauhausa i Scriabin je ponavljao taj svoj postupak i u kompozicijama i nije se tu zaustavio, radio skladove cijele serije kompozicija za koje je htio da ostvari savršeni sklad. I što vidimo, vidimo da je on tu svoju matricu ponavljao ne samo u vremenu, jer muzika se rasprostire primarno u vremenu. Vidimo da je on svoje konstruktivno rješenje rasprostirao još u tri prostorne dimenzije, pa je zauzeo sve četiri dimenzije istodobno, što se može smatrati vrlo, vrlo originalnim jednim uspjehom, a zanimljivo je da nam Eaglefield Hall isto tako piše kako neki njegovi postupci nas doslovce nišu u novi centar. I ima još jedna stvar koju je Hall napisao, kaže da on nekim svojim kombinacijama dopušta da ostvari jednu oscilaciju, a gospodin C tvrdi i objašnjava Kleistu kao vrstan plesač da se ta oscilacija može ostvariti jedino ako lutkar sam uđe u težište svoje marionete, drugim riječima kao što ovdje vidimo,
sam pleše. I sad prije nego krenem na preostala dva istraživanja, želim još istaknuti par stvari koje su bitne za cijelu modernu umjetnost. I ono što je bitno, što se često smatralo kad je uveden pokret, taj umjetničko djelo, često se smatralo da je tada umjetnik okrenuo leđa prirodi. Međutim, vidjeli smo da to nije točno. I ovdje imamo primjer Paula Klea, on kao Scriabin, kao da želi ući u tu srž prirode, ova je njegova slika, pogled na krajolik, kao da želi vidjeti iznutar prirode, prirodu i sve te mehanizme kako priroda funkcionira. Isto tako kad slavni slikar Henri Matisse opisuje svoj umjetnički kredo, on kao da ima cijeli taj postupak Scriabinov u svojoj mašti kad govori o tonovima, bojama, težištu, središtu, balansiranju itd., harmonijama i svemu ostalome, a fizičari su također kao i Scriabin u jednom trenutku shvatili da njihove jedinice u 20. stoljeću, da njihove jedinice nisu od prostora i vremena, već su one prostor, jedinstvo prostora vrijeme, dakle one su prostor vrijeme, pa ispada da je Einstein u prirodi prvo zapazio, onda shvatio i konačno svim znanstvenim metodama pokazao upravo ono što su muzičari od uvijek prakticirali. I vidimo da sva moderna umjetnost nam se često čini prilično deformirana u odnosu na klasičnu umjetnost. Međutim, ono što je bitno, a Scriabin nam je pokazao, da se pod svake te deformiranosti mora skrivati savršena pravilnost, jer u protivnom ne bi bilo jednostavno materijala za deformiranje. Međutim, ono što je bitno u tom trenutku kad se stvaraju ovakva umjetnička djela, pozvana je naša inteligencija, jer marionetu se mora pročitati u muzičkom akordu. Nju se nećete ni čuti ni vidjeti, vi je morate doslovce pročitati. Jer je Scriabin u tom akordu ostvario sam koncept marionete. A ono što je njegova možda najveća posebnost i možda jedan od najvećih filozofskih uspjeha njegove umjetnosti je u tomu što se prije smatralo da se koncept, što je sinonim za apstraktni pojam, ne može ostvariti drukčije nego kroz znanstvenu ili filozofsku raspravu. On je pokazao da može, evo, i kroz umjetničko djelo, i tada kaže da će se umjetnost sama pretvoriti u filozofiju. Mi više nećemo moći reći što je umjetnik naslikao. Došli smo do te apstrakcije i tu dolazimo do onog kraja spoznajnog kruga o kojemu već mnogi filozofi smatraju da više uopće nije dvojbeno jesmo li došli do toga cilja. Imate recimo i u Dučanu muzeja suvremene umjetnosti. Izdali ste dvije knjige, jedna je pred par godina Hansa Beltinga, prijevod pod naslovom Kraj povijesti umjetnosti. Ta knjiga je imala upitnik, postaje upitnik nestao, dakle to je činjenica. Došli smo do kraja povijesti zapadne umjetnosti, ne treba biti isključiv. Isto tako prošle godine je objavljen prijevod fantastičan Donalda Cuspita, koji pod naslovom je knjiga Kraj umjetnosti. Dante je pisao o kraju umjetnosti, više od svih genijalni njemački filozof Oswald Spengler, koji je napisao knjigu Propast zapada, prošle godine isto bila velika 100. obljetnica objavljivanja toga dijela, a prije svih Hegel, genijalni, je stoljećima unaprijed naslutio što će se dogoditi. I sad ako vidimo da težimo tom nekom zatvaranju od spoznajnog kruga, vidimo da je Scriabin koristio taj svoj intelektualni naboj, ne bi li se tom cilju primaknuo što bliže. Ali isto tako primjećujemo da baš nikad nekako ne uspijevamo doći do tog cilja, jer u tom vrtlogu povijesnih zbivanja, te naše fragmentarne spoznaje, njih je sve više i više, pa se radijus kružnice neprestano povećava i onda kad mislimo da će ona konačno doći do cilja, da će se taj spoznajni krug zatvoriti, metaforički vrata raja pred nama otvoriti, mi vidimo da taj krug kružnica promašuje, ona prolazi pored sebe same i odmah kreće iznova. I sad tu dolazimo do onog pitanja, ako smo završili taj jedan ciklus u produktivnoj umjetnosti, ako smo došli do toga kraja, što je onda s reproduktivnim umjetnostima? I ja sam tu zaključila da zapadna umjetnost neće doći do tog konačnog cilja, sve dok i sve grane umjetnosti ne ostvare sve ono što je ostvarila kultura koje su one sastavni dio. I to mi se u razmatranju, tu sam htjela malo ipak sve to preseliti na još likovne umjetnosti, da ne bude sve jednoznačno i samo muzički. I shvatila sam da suvremenik Scriabinov Javljenski se nalazi na ovoj istoj zanimljivoj poziciji na vrhu mosta između klasične i moderne umjetnosti, a on je baš zanimljiv zbog toga što je sam u svom radu često otvarao i zatvarao te svoje krugove, jer on nije istražio veliki broj tema, ali svaku koju je odabrao, on je temeljito istražio. I onda sam shvatila da premda se o njemu često piše kako su njegova umjetnička djela maloga formata, da to nije točno, već da se je njegovo umjetničko djelo bi se trebalo
trebala smatrati cijela njegova jedna slikarska serija koja vidimo se sastoji od velikog broja neraskidivo povezanih slika. On je nekad naslikao i par stotina slika, dakle ovo je samo jedan mali fragment jedne njegove slikarske serije. Naravno, opet su se razvili u ovom istraživanju sve te dijalektičke suprotnosti i pomirile isto tako, a ako uzmemo u obzir te cikluse od Jagiellonskoga, vidimo da je muzej u Wiesbadenu gdje ima puno njegovih slika, da je pratio tu ideju tog cikličkog ponavljanja, pa je njegove meditacije smjestio ovaj kružni prostor, kako zovu u muzeju, kružnih prostora Aleksija von Jagiellonskoga, ne bi li nas možda potaknuo više puta proći tim krugom i osjetiti taj ritam ponovnog ponavljanja istog prolaska istim putem. I ovdje vidimo varijacije na temu krajolika, koje, u čijem naslovu ove slikarske serije, naravno tu ih je puno više, samo tri sam izabrala, vidimo muzičke konotacije u tom samom naslovu. Ovdje vidimo nekoliko lica spasitelja, a upravo ova u sredini glava je meni strašno zaokupila moju pozornost, jer se ona zove Urform. Urform na njemačkom u prijevodu bi značio arhetip, dakle onaj izvorni oblik, što će reći da je Jagiellonski, tu sam shvatila, da je on zapravo reproduktivni umjetnik koji je sam ostvario svoje izvorno umjetničko djelo, a svim drugim svojim djelima je on izvodio interpretaciju tog svog osnovnog djela. Dakle, kad jedan plesač pleše, on je reproduktivni umjetnik, jer on osim svoje interpretacije mora izvesti cijelu koreografiju točno onako kako je ona zamišljena. Jedan pijanist kad sjedne i svira, ako je u pitanju tuđe umjetničko djelo, on ne smije ni jednu notu izostaviti, ali isto tako to ne znači da on nema jedan veliki prostor za davanje svojih interpretacija. I tako je Jagiellonski slikao sam interpretacije svojih izvornih slika i kako je on napisao u svojim memoarima, da je on htio svojim slikama prikazati muzičku harmoniju svijeta, ja sam onda shvatila da, kako Kandinsky kaže, ako pratim njegovu tu misao, da svaka slika mora prenijeti cijeli sadržaj u jednom trenutku. Dakle, mi pogledamo ovdje na bilo koju sliku i vidimo cijeli sadržaj u jednoj stotinki. I onda sam shvatila da ako se doista kriju muzički akordi u slikama Jagiellonskoga, da one moraju zvučati zajedno, što će reći da njegova platna bi trebala skrivati akorde. I nije mi bilo jasno kako doći do tih akorda, jako me zanimalo kako zvuče te slike i našla sam, trebao mi je ključ nekako, kako to dešifrirati, i našla sam taj ključ u njegovom suvremeniku Skrjavinu, jer u jednom pismu prvo je Jagiellonski napisao, a oni su živjeli u isto vrijeme, nisu se poznavali, koliko sam vidjela, nisam nigdje uspjela naći nikakvu poveznicu između njih. Jagiellonski je napisao kako je u svome srcu osjećao da postoje orgulje koje želi ozvučiti, a Skrjavin skladatelj je u svojoj kompoziciji Prometej pojma vatre skladao, zamislite, evo sad ćete vidjeti, dakle, dionicu za svjetlosne orgulje, kako bi projicirao muzičke strukture u likovne, u boje, jednostavno prevodio je muziku u boje, dakle u likovni jezik. On je to ostvario na temelju ovog kvintnog muzičkog kruga, uključio je optiku Isaaca Newtona i došao je do ovakve jedne ljestvice svoje svjetlosne ljestvice, kromatske ljestvice svojih svjetlosnih orgulja, i ja sam tu mogla povezati svaku boju iz određene slike Jagiellonskoga s tonom koji tu boju znači u svjetlosnim orguljama, i tako sam došla do muzičkih akorda. I sad ću vam naravno zvuku orgulja pustiti da čujete kako zvuči ova njegova slika koja se znakovito zove glanca akord, dakle blistavi akord. I to mi nije bilo dovoljno, već sam uzela niz apstraktnih glava koje sam prevela na te muzičke akorde i sve te akorde dala sam svojem prijatelju muzičaru Robertu Selimoviću, jer sam htjela u toj muzičkoj ideji u kojoj bi glave ne bi trebale ovako okupirati prostor kao što vidimo na zidu, nego sam smatrala ako je riječ o muzici, o muzičkom konceptu, da bi glave trebale slijediti jedna poslije druge, i zato sam napravila tu animaciju u kojoj jedna glava se pretvara u drugu, a Robert Selimović je skladao na temelju akorda koje sam mu dala krasnu muziku, pa ćete moći sad čuti kako svaka slika.
Prije nego što krenem dalje, želim samo reći da je Javljenskom bila ponuđena profesura na Bauhausu, međutim on ju je odbio jer je smatrao da se umjetnost ne može predavati. I sad dolazimo na zadnjeg umjetnika našeg pijanista Ivu Kogarelića i ono što sam shvatila da se i on nalazi na vrhu toga mosta i sad mi je tu nešto nije bilo jasno. Kako se on našao na istom mjestu gdje i dvojica umjetnika koji su stvarali prije 100 godina? I tu sam pomislila, onda su li Skrjabini i Javljenski stvarali 100 godina ispred svoga vremena ili je pak Kogarelić unatoč tomu što interpretira muziku tako originalno da nam se čini da je otišao i 100 godina unaprijed u odnosu na danas, možda ipak njegova umjetnost pripada razini 20. stoljeća. Jer nemojmo zaboraviti jednu bitnu stvar. Produktivni umjetnici, svi umjetnici interpretiraju. Međutim, produktivni umjetnici, oni interpretiraju prirodu i oni stvaraju potpuno originalna umjetnička djela kakva nikad prije nismo vidjeli. A reproduktivni umjetnik u tuđem umjetničkom djelu pronalazi prostor za svoje interpretacije i onda me zanimalo, ako trebamo već doći do tog spoznajnog kraja, kako to da u reproduktivnoj umjetnosti još nikad nitko nije raspravljao o nekakvim stilskim obilježjima, a u produktivnoj to je najnormalnija stvar, i može li reproduktivni umjetnik otići tako daleko u svojoj interpretaciji da bez obzira na to što on izvodi napisano djelo točno onako kao što je napisano, mi više ne možemo prepoznati da o kojem je djelu riječ. Dakle, to bi zbilja bila jedna originalna interpretacija. I vidimo ovdje ovu instalaciju Dimitrija Popovića, on kao da prati misao Rolanda Bartha kada kaže Roland Barthes da se rođenje pravog čitatelja treba dogoditi po cijenu smrti autora. Dakle, mi više ne trebamo uopće, poanta je da u modernim, u suvremenom nekakvom dijelu mi ne bismo smjeli uopće znati što netko izvodi, jer njegova interpretacija bi bila toliko originalna. Opet imamo dijalektičke razne suprotnosti i sad kako, ono što mi je zanimljivo bilo kod Kogarelića, što sam primijetila, da je on kao da je cijelu zapadnu umjetnost htio proživjeti u svojoj vlastitoj umjetnosti jednog pojedinog, dakle pojedinca. I zanimljivo mi je bilo što je on u mladosti tako svirao upravo onako klasično kako se od umjetnika reproduktivnog i očekuje, ali sam onda primijetila da je on otišao u neke ekspresionističke ideje, dakle već je došlo do nekih distorzija, odmaka od te klasične umjetnosti i zanimalo me može li, shvatila sam da on već tako neke kompozicije originalno izvodi da nam je, još uvijek možemo prepoznati, ali zbilja je došao do jedne malo teže prepoznatljivosti izvornog djela. On koristi, pardon, on koristi brojne metode, međutim, ona koja mi se učinila za danas jer nemamo vremena najzanimljivijom, odabrala sam samo jednu metodu koju ću ja sada projicirati, dakle ću ponoviti ono što Kogarelić radi u svojim muzičkim interpretacijama tako što ću na isti način taj postupak primijeniti na najslavnije remek djelo klasične umjetnosti, na slavnu Monalizu, jer ono što kod Kogarelića primjećujemo da on u nekim svojim izvedbama strahovito usporava izvođenje djela. Zamislite da vi kao baletani pokušavate užasno, užasno sporo izvesti određenu koreografiju i jednostavno prvo što bi vam se moglo dogoditi je da zaboravite gdje se nalazite, dakle što slijedi poslije toga jer bi bilo sve toliko sporo, a drugo što bi bilo užasno teško tu sve izbalansirati. Međutim, Kogarelić to čini i ja ću sad učiniti s Monalizom ono što i on čini, povećat ću, dakle on je vremenski format povećao kompozicija, ja ću povećati kao što vidite taj prostorni format Monalize i što nam se događa? Mi više bez upute kustosa ne možemo uopće reći što se nalazi na ovom umjetničkom dijelu, jer ništa nas više osim te upute ne bi moglo uvjeriti da je riječ o Monalizi, najslavnijem remek dijelu klasične umjetnosti, jer jedino što nam se s Leonardova platna još smiješi je njezin, kao što vidite, kromatski spektar boja. Dakle, imamo isto ovo što vidimo na zidu kod Josefa i Jani Albers, upravo to je, o tomu je tu riječ. I Kogarelić nije slučajno nazvao svoju posljednju pijanističku tehniku tehnikom nijansiranja, jer kad čovjek tako poveća format nekog dijela, ono što mu se upravo otvara jedan veliki prostor gdje on može ostvariti bezbroj nijansi glazbenih ili pak likovnih tonova. Treba imati na umu još jednu, imamo igru riječi, nijansa je u slikarstvu ton boje, u muzici je obrnuto, nijansa je boja tona, ali kao što vidite, svi možemo činiti iste metode, ponavljati na više načina i jednostavno doći do potpuno istog rezultata. I tu sam došla do odgovora na svoje pitanje kada se reproduktivna umjetnost može smatrati produktivnom umjetnošću. Upravo onda kada se
se izvođeno djelo tako originalno izvodi da bez obzira na to što je ono nepromijenjeno, ono postaje potpuno neprepoznatljivo. A kada tako duboko uronite u srž materije kao što to čini Pogorelić, on još nije došao do cilja, pitanje hoće li on to učiniti. Ja nekako ne sumnjam da će se to kad tad dogoditi, netko će napraviti taj eksperiment, jer u prošlosti se to logično sve događalo, ali ono što je bitno reći jeste da kad tako duboko uđete u srž stvari, sve vam se nekako preobražava u svoj suprotni pojam. I opet smo kod one zamjene dijalektičke, svaka suprotnost se pretvara u svoju suprotnost i ja sam de facto taj Pogorelićev postupak primijenila na cijeli svoj rad, kad sam tako duboko ušla u srž materije, u mističnom akordu vidjela marionetu, u slikarskim serijima Javljenskoga odjednom sam vidjela Čula muziku, a u reproduktivnoj Pogorelićevoj umjetnosti sam odjednom prepoznala produktivnu umjetnost. I sve to sam sjedinila, sad smo na kraju, evo video još samo 2 minute, sve sam sjedinila u tom svom zadnjem video radu u multidisciplinarnoj instalaciji, s obzirom da je riječ o sintezi ovih umjetnika, primijenila sam ovo konstruktivno rješenje svoje dijalektičke sinteze, dakle samo pola ove forme. Smjestila sam Skrjabinovu umjetnost u prostor, jer sam htjela sam ponoviti strukturu marionete, dakle ovo je jedna velika marioneta gdje se sve pokreće onako kako se Pogorelić kreće u svom težištu te strukture, dakle ako on svira, ako promijeni težište, ovi laseri će se pokrenuti. Pokazala sam ovom instalacijom da je Skrjabinova umjetnost okupirala prostor, a slike Javljenskoga vrijeme. I sve skupa se u tom videu događa u Švicarskoj, jer vrlo zanimljivo je da su sva trojica umjetnika težiti prema apstrakciji počeli na istom mjestu. Ne znam o čemu je riječ i kako se to dogodilo. Došli smo do kraja, još samo želim zahvaliti kolegici Dunji Martić Štefan koja vodi edukativni segment Muzeja suvremene umjetnosti, što mi je toliko pomogla organizirati ovo meni jako važno predavanje. Evo, kolegice, stvarno od srca vam hvala. Ako imate kakve pitanja, evo slobodno, u protivnom ja sam završila svoje predavanje.